Sve je započelo 2012. godine prema ideji glazbenog pedagoga Mihaela Ferića i majstora glazbalara Mladena Jurkovića. Brodska udruga tamburaša utemeljila je i otvorila prvi postav u svijetu koji govori o povijesti tambure na ovim prostorima. Ja sam sretan da nam je uopće pružena ta prilika da možemo izložiti to sve, da možemo napraviti takav muzej, jedan jedini na kugli zemaljskoj. To je bilo jedan užitak raditi na tome poslu, jer na tome poslu nema kraja. Tambura već sredinom 19. stoljeća postaje nacionalni instrument. Tamburaške sastave imali su čak i fratri te kućne pomoćnice. Kažem da je ta tambura kroz tu sliku i sažete tekstove ušla u sve staleže društvene i sve pore društvenog života. I ovaj izložbeni postav svjedoči upravo tome. Muzej tambura od početnih 60-ak danas ima bogati fundus neprocjenjivo vrijednih glazbenih instrumenata. To se radi o jednoj brojci od 100 različitih instrumenata, ponavljam, po obliku, načinu ugađanja, broju žica, tonskom opsegu i ulozi u skupnom sviranju. To stvarno nema nigdje. Interesantno je da su ove bisernice, najmanji instrumenti građeni u obliku minijaturne gitare. Svi su ti instrumenti likovno bogato ukrašeni. Ovo je jedno raritetno glazbalo koje nigdje nismo vidjeli u tom sustavu, ali to su dečki negdje naši, ne znam gdje, rađeni u obliku violončela. Treba nadodati i bogatu fotodokumentaciju, notne zapise, glazbenu literaturu, publicistiku, radionicu izrade instrumenata te multimedijalni dio s tonskim i videozapisima. Svega toga kao niti pete godišnjice ne bi bilo bez velikog entuzijazma, volje i truda Brodske udruge tamburaša. Brodska udruga tamburaša je već 10 godina postoji. Ove godine isto tako i orkestar, naš brodski tamburaški, pa ove godine i 5 godina muzeja. Znači, vidi se da smo nešto radili, znači da imamo dobre ljude koji dobro rade. Dobar trag smo ostavili, ali to nije sve naravno. Potpuno besplatno ćemo raditi sljedećih godina, tako da nadamo se da ovo samo jedan početak, naravno, kako i mi zamišljamo. Mali je nama vrlo drag, uložili smo u njega jako puno truda, jako puno ljubavi i dalje to činimo. Imali ste priliku sada vidjeti da, znači, ne stojimo, nego i dalje nabavljamo vrijednu građu. Nažalost, ovo što ste danas vidjeli ne možemo ovdje izložiti, jer je problem vlage u pitanju, ali evo, bili smo u prilici čuti i nekakve najave za skoru budućnost, govorimo o nekoliko godina. A skora budućnost je novi prostor. Riječ je o sjeverozapadnom kavaliru Brodske tvrđave pored galerije Ružić. Grad vodi taj cijeli projekt, znači govorimo o nekoliko godina do tih nekih građevinskih radova. Kako sam rekao, mi se i dalje pripremamo kao da će to biti sutra, pripremamo svu građu za taj novi muzej. Prostor će biti jako veliki, gotovo 3000 kvadratnih metara i u njemu ćemo onda imati priliku pokazati sve što imamo. A ono što danas imaju je veliki entuzijazam. Muzej na oko 250 četvornih metara u dva tvrđavska kazamata i dalje funkcionira na volonterskoj osnovi. Dok čekaju prostor, udruga čeka i formalizaciju muzeja u pravu instituciju sa zaposlenim kustosom i radnim vremenom. Unatoč svemu, postav prvog, za sada i jedinog muzeja tambure u svijetu razgleda oko 7000 posjetitelja na godinu.